tog napada Zračna luka, sve ti je ono. Evo, ono što od sinoć zapravo sve naše službe surađuju i unutar Hrvatske, ali i sa Europolom, sa FBI-em, sa drugim partnerskim službama u svijetu. Ovdje je važno reći da se radi o kibernetičkom napadu, ne o terorističkom napadu. Ovo je klasičan ransomware, gdje zapravo se djeluje na informacijske sustave tako što se sa tim zločudnim programima zapravo zatvori i zaključaju određeni podaci i onda se u najvećem broju slučajeva zapravo traži nekakav novac da bi ih se odključalo. To što vam je poznato, naša pozicija je da sa kriminalnim skupinama nema pregovora. Što se tiče oporavka sustava, na tome se radi i siguran sam da će u dogledno vrijeme to biti riješeno. Identificirana je međunarodna skupina, naravno u suradnji sa partnerima u inozemstvu. Geolokacija otprilike za sad euroazijsko područje, tako da to je ono što imamo u ovom trenutku. Je li to ista ona skupina koja je napala bolnicu u Zagrebu, jesu li to utvrdili? Nekako je baš slučajnost da... Recimo da se radi o sličnom napadu, ali ne bi ovo potvrdio. Jesu li spremni odgovoriti na ove napade u kibernetičkim krugovima, se zapravo upozorava i na ovu međunarodnu skupinu i na ransomware, da se mi moramo puno bolje tu štititi? Ono što smo već više puta komunicirali, svi naravno državne institucije, ali i privatne institucije, kompanije, svi moramo ulagati više u kibernetičku zaštitu, kao što vidite iz primjera, a to se tu moramo biti vrlo jasni, događa gdje je Hrvatska tu usamljena, dakle to se događa non stop, 24 sata dnevno diljem svijeta, a to jedino rješenje je naravno podizati razinu sigurnosti i ulagati više u sigurnost informatičkih sustava. A jeće li tako? Mi fokusirani na ono što se događa nama, mi imamo sustav koji koordinira sigurnost obavještajna agencija u Hrvatskoj, u njemu se djeluju i sve druge službe, uključujući ministarstvo unutarnjih poslova. I kao što vidite, to je borba koja traje, međutim, naši sustavi, informacijski sustavi i oni koji su napadnuti se u jednom kratkom vremenu obnavljaju i nastavlja se sa poslovanjem, tako je i aktualna situacija u Zračnoj luci. Kad je riječ o slučaju darova,